Evo, ja sam se danas, sukladno našem dogovoru iz Strasbura od prije dva tjedna, susreo sa predsjednikom komisije Jean-Claude Junckerom, zajedno s mojim kolegom Davorom Stierom. Izvijestili smo ga prije svega o postizbornoj situaciji u Hrvatskoj. On je, kao što znate, isto član Europske pučke stranke, podržava HDZ godinama i mislim da je dobro da i u ovoj fazi učvrstimo kontakt i naše odnose partnerstva i prijateljstva. Dotakli smo se niza aspekata koji su relevantni danas i za Europsku uniju i za Hrvatsku. Prije svega očekujemo da u suradnji sa Europskom komisijom potaknemo hrvatsko gospodarstvo, investicije, projekte, sve ono što Europska komisija potiče na razini ravnomjernog regionalnog razvoja i drugih članica Europske unije. Sugerirali smo važnost pitanja koje se odnosi na švicarski franak, to jest na konverziju i na zakon koji je donesen, da komisija obazrivo i sa dužnom pozornošću pristupi toj temi, budući da smatramo da je izuzetno važno da nakon zakona koji je donesen, koji je adresirao same građane, ovaj puta ne dođemo u bilo kakvu situaciju koja bi išla na uštrb hrvatskih državnih interesa, osobito hrvatskih poreznih obveznika. Dobro, komisija je na stavu da taj zakon krši pravo Europske unije, slobodu kretanja kapitala. Ustraje li u tome komisiju na zaključku? To bi značilo da bi mogla tužiti Hrvatsku sudu Europske unije. Kako bi buduća vlada, potencijalno vaša vlada, to izašlo iz tebi? Pa vi razumijete da u ovakvoj prigodi, u ovakvoj vrsti sastanaka, u jednom kompleksnom, pravnom, tehničkom pitanju, tehničkom dosjeu, nismo toliko razgovarali o toj temi sa predsjednikom Junckerom. Ono što je važno, važno je da je hrvatska vlada aktualna, vrlo precizno artikulirala stav, odgovorila Europskoj komisiji na jedan elaboriran način, predstavila naša stajališta i mi očekujemo od komisije da ima razumijevanja za hrvatska objašnjenja, hrvatske stavove. Kada dođemo u poziciju da budemo dio buduće hrvatske vlade, onda ćemo se vrlo jasno odrediti, ali uvijek na tragu obrane naših nacionalnih interesa, u ovom konkretnom slučaju, naravno, hrvatskog proračuna. Pa da vam se čini da ste politički dobili više prostora ili vremena za probleme koje stoje ispred Hrvatske? Ono što smo sigurno dobili smo podršku predsjednika Europske komisije kojeg poznamo niz godina, s kojim smo surađivali kao europski parlamentarci i mislim da gradimo povjerenje budućih odnosa. Hrvatska je članica Europske unije, predsjednik komisije nedavno imao svoje veliko obraćanje o stanju unije. Vidjeli ste sastanak na vrhu u Bratislavi, slijedi Europsko vijeće koje će biti 21. ili 2. čini mi se listopada ovdje i 25. godišnjica Maastrichtskog sporazuma. Moramo imati otvorene kanale komunikacije jer su sva pitanja koja se tiču Europe ujedno i pitanja koja se tiču i Hrvatske i njemu je drago da je u Hrvatskoj demokratskoj zajednici vodstvo koje razumije, koje se bavi europskim problemima i na taj način ima vrlo pouzdane sugovornike u rješavanju zajedničkih problema u razdoblju koje je pred nama. Junckerov je rekao u svom govoru da je euroskepticizam i populizam velika od dva najveća problema u Europi. Toga ne manjka u istočnoj Europi, toga nije manjkalo nikad ni u HDZ-ovom diskursu. Kakav će vaš biti stav prema tome? Pa ja mislim da ste vi vidjeli našu kampanju i činjenica da je HDZ vodio kampanju koja je bila sve samo nepopulistička. To je bila kampanja koja je okrenuta budućnosti, okrenuta radnim mjestima, gospodarstvu, vrlo konkretnim temama za hrvatske građane, onakva kakve jesu kampanje danas u drugim članicama Europske unije. Dapače, ne samo predsjednik Juncker, svi naši kolege, evo i danas predsjednik Dole, oni su izuzetno zadovoljni da je u jednoj zemlji srednje i istočne Europe rezultat izbora takav da je stranka iz upravo obitelji Europske pučke stranke dobila izbore na racionalnim, razumnim temama koje izbjegavaju podjele u društvu koje su proeuropske i to je onaj pristup za koji ćemo se mi zalagati, naravno vodeći uvijek o interesima Hrvatske u Europskoj uniji, ali to je ono što smo mi 20 godina željeli i logično je da ćemo svoje znanje, sve svoje iskustvo iskoristiti za naše snažno pozicioniranje, ali u europskom duhu i mislim da ovi potezi koje radimo i nakon izbora su na tom tragu i to naši partneri prepoznaju i cijene. I ako može još jedno pitanje o švicarcima, dotakli smo se ovog postupka koji komisija vodi, ali paralelni je postupak arbitraža koji je UniCredit pokrenuo. Znamo sa stav komisije koja smatra da ti sporazumi o zaštiti ulaganja sklopljeni između zemalja koji su članice Europske unije nisu pravno valjani, znači onda ni sporazum Austrije i Hrvatske iz komisijne perspektive zapravo ne bi bio pravno valjan. Da, slažete li se s tumačenjem da onda ni arbitraža u Washingtonu nema smisla jer je jedino nadležan sud? Dobro, dakle, arbitražu u Washingtonu nije pokrenula Hrvatska. Dakle,
pokreće Unicredit iz konteksta ugovora koji postoji između Hrvatske i Europske unije. Naravno da smo u tijeku sa stavom Europske komisije koja dovodi u pitanje tu vrstu sporazuma ne samo između Hrvatske i Austrije nego i drugih članica i on na neki način može biti vrlo konstruktivan stav u kontekstu pristupa arbitraži, ali u te detalje danas sa gospodinom Junckerom nismo ulazili. Još jednom ponavljamo, o tome ćemo se očitovati, ja se nadam, za nekoliko tjedana vrlo precizno. Hvala vam puno.